Svakog ljudskog života bez diskriminacije. Ovim svojim hodom želimo zaštititi djecu nerođenu kao i naše djedove i bake koji su u ovoj pandemiji posebno pogođeni. To je cilj našeg hoda ove godine. Dan je predizborne šutnje. Za život u Hrvatskoj se organiziraju od 2016. godine i uvijek su svi. Bez obzira padneli i uvijek su subote u svibnju. Bez obzira padneli ta svibanjska subota u dan predizborne šutnje ili u neki drugi dan. Svibanj je mjesec hodova za život. Ove godine hodamo danas u Osijeku, sljedeću subotu hodamo u Slavonskom Brodu. Evo, ove godine dva slavonska hoda, a zatim hodamo u Zagrebu, Imotskom i drugim gradovima. Mi smo tri organizirali hodove u različitim gradovima po Hrvatskoj i ne vidimo razloga da odabiremo. Evo, to je, otvoreni smo za sve koji žele doći i mislimo da je važno istu poruku slati bez obzira na izbor. Mislim da je puls javnosti sve bolji, da ljudi sve više razumiju da znanost bez sumnje pokazuje da život svakog čovjeka počinje začećem, da je to tema o kojoj trebamo razgovarati, da trebamo vidjeti fotografije djece, da trebamo naći načine pomoći ženama koje se nalaze u teškim prilikama, koje same svjedoče koje su imale pobačaj da su bile pod pritiskom u teškim okolnostima. I mislim da za sve ljudske probleme postoje ljudska rješenja i mi ih trebamo pronalaziti u Hrvatskoj. Molim te. Ajmo svi.